Putujemo li Bosnom, Hercegovinom i Dalmacijom, na mnogim ćemo proplancima zapaziti veliko i neobično kamenje. Neki od tih kamenih blokova izgledaju kao male kućice, poput nekropola, sanduka ili ploča, a puno ih ima oblik sarkofaga. Ovih kamenih svjedoka koje ovdje vidite ima najviše na tlu Bosne, Hercegovine i Hrvatske. Domaće stanovništvo naziva ih kamenima i mramorima, a u svijetu su poznati pod imenom stečci. Ovi kameni govore i svjedoče o životu i vjeri ušutkanih bogumila koji su tu živjeli između 10. i 16. stoljeća. Postavljeni su kao uspravni stupovi ili križevi, a neki su položeni kao ploče. U mnoge su uklesani raznovrsni simboli i tekstovi iz njihova vjerskog razmišljanja ili društvenog života. Dakle, možemo govoriti da su steljci specifični i jedini u Bosni karakteristični i najznačajniji likovi koji su ostali iz tog perioda, a koji se mogu sa dobrim razlozima povezati sa djelovanjem crkve bosanske. Bogumila nije bilo samo ovdje, nego i u Bugarskoj, Makedoniji i Južnoj Srbiji, a svi su se oni zajedno s Katarima, Albingenzima i Božjim prijateljima u Italiji, Francuskoj i Njemačkoj zalagali za povratak izvornoj pracrkvi i idealima prvih kršćana. Bogumili su živjeli po uzoru na vjeru prvih kršćana. Stanovali su u stambenim zajednicama, svoje su domove nazivali hižama i bili su jako miroljubivi i gostoljubivi. Među njima je vladala jednakost muškaraca i žena, nije bilo siromašnih i bogatih, a hranili su se pretežno kruhom, žitaricama, svježim i sušenim povrćem i voćem. Nisu jeli hranu životinjskog porijekla kao meso, mlijeko i jaja. Prije nego je postao papin zagovornik križarskih ratova protiv heretika, poznati srednjovjekovni redovnik i svetac katoličke crkve Bernard od Clairvaux izjavio je o Katarima sljedeće: ništa kršćanskijega ne postoji doli ovih heretika. Što se tiče razgovora s njima, ne može se naći ničeg plemenitijeg, a njihove riječi poklapaju se s njihovim djelima. Što se pak tiče morala i etike tih heretika, oni nikoga ne varaju, niti ugnjetavaju. Njihovi su obrazi blijedi od posta, a svojim rukama zarađuju svoj kruh svagdanji. Gotovo istim riječima piše i splitski povjesničar Toma Arhidžakon o bogumilima. Patarenske starješine vlastitim primjerom svjedoče prvobitni kršćanski nauk milosrđa i nenasilja koji se ogledao i u nejedenju mesa, ribe, jaja i mliječnih proizvoda. A Walter Nigg, jedan od najpoznatijih njemačkih protestantskih teologa, piše o Katarima, a to vrijedi i za bogumile. U njima je živjela volja za apsolutnim koja se u svojoj jednostranosti i dosljednosti mora nazvati skoro genijalno. Oni su stvarno sve prodali da bi dobili dragocjeni dragulj. Čežnja za nebom što je buktala u njima, a sve drugo gutala, imala je nečeg grandioznog. A hrvatski pjesnik i književnik Tin Ujević zapisao je o bogumilima: kad bi me netko pitao tko su bili najpoznatiji bogumili, ja bih bez oklijevanja odgovorio: Tolstoj i Gandhi. Zato jamči potpuna podudarnost njihovih moralnih sustava koje vidimo u trima načelima:
Prvo načelo kojim se zabranjuje svako ubijanje i prolijevanje krvi, ali i mučenje, bilo kakvo nanošenje zla i štete nekom živom biću, pa i cijeloj prirodi. Drugo načelo ili snaga istine kojim se zabranjuje kazivanje i najmanje laži i klevete i nalog da se cjelokupni život podesi po duhu istine. Treće načelo ili zapovjed da se u seksualnom smislu ostane apstinent. Dok jedan od najvećih hrvatskih književnika, Miroslav Krleža, o njima i stečcima piše: pred nama su spomenici, rekli bismo, naivnih, ali čistih evanđelista, laika, koji nijesu do svoje propasti priznali nikakve crkvene hijerarhije, smatrajući umorstvo najvećim grijehom, a cezaropapizam đavolskom negacijom svih anđeoskih principa. Među povjesničarima i crkvenim teolozima već stoljećima traje diskusija o njihovoj vjeri, odnosno herezi. No, naš cilj nije toliko rasprava o njihovoj vjeri, koliko uzrok genocida nad njima. Spomenimo samo toliko da su oni sebe nazivali kršćanima, a njihovi progonitelji i krvnici zvali su ih hereticima, babunima, torbarima i otpadnicima prave vjere. Bogumilska crkva nije gradila crkve, znate, nije gradila Božje kuće, jer je sam svijet Božja kuća. Znate, nisu imali svećenstva, nego su imali, dijelili se na savršene i one trudne ili one koji nisu savršeni. Dakle, savršeni su po njihovom shvatanju bili oni koji su uspjeli da se potpuno odvoje od vezanosti za materijalna dobra, za užitke, znate, razne vrste i tako dalje, i koji su se predali isključivo duhovnom životu. Oni nisu trpili oružje, bili su apsolutno miroljubivi, nisu tražili ni izuzeća, ni progone bilo koje vrste, ni predstavnika drugih vjera. Naravno, mene nije interesovala ta konkretna historija. Mene je interesovala činjenica da se Bosna po izvjesnom svome duhovnom statusu i po načinu života razlikovala od okolnih država. Šta je još jedna karakteristika bogumilstva? Mada se ona zove kod nas crkva bosanska, ona nije crkva. Ona ne pretendira na položaj posrednika između ljudi i Boga. Ona ne zastupa Boga na ovom svijetu. Ona samo zastupa jedno učenje. Znate. Vjerovali su u to da se nijedna duša ne može izgubiti i da oni koji ne očiste dušu za ovoga života mogu ponovno biti zatvoreni u novo tijelo dok konačno ne požive životom koji ih vodi u nebo, rekao je dr. Ivo Pilar na predavanju u Sociološkom društvu u Zagrebu. Vjerovali su u ponovno rođenje duše. Njihova se vjera u reinkarnaciju temelji na izvornom učenju Isusa iz Nazareta i na vjeri prvih kršćana i rimske crkve sve do 5. stoljeća, kada su na pritisak cara Justinijana neki biskupi 543. godine u Carigradu potpisali edikt kojim crkva zabranjuje vjerovanje u preegzistenciju duše, a vjeru u reinkarnaciju zabranili su i prokleli sve koji u nju vjeruju. Kao i prvi kršćani, bogumili su se sastajali radi molitve u prirodi, na vrhu brijega, a tijekom zime ili nevremena u kućama. Za bogoslužje su trebali klupu ili stol prekriven ubrusom od bijelog platna i ništa više. Bogoslužje sastojalo se od molitve, lomljenja kruha kod zajedničke gozbe, čitanja evanđelija, primanja u red vjernika i odabira odgovornih za pojedine zadaće. Kod bogoslužja se obavlja ispovjed, i to javno, pred čitavom općinom, pokajanjem i obećanjem da se čin grijeha više neće ponoviti. Glavna molitva im je bila Oče naš, koji nije bio potpuno identičan katoličkom Oče našu.
Tako dr. Ivo Pilar na svom predavanju u Sociološkom društvu 10.2.1927. godine. Ako usporedimo sadržaje vjere Bogumila i crkava, onda možemo ustvrditi da je razlika u vjerovanju Bogumila naspram institucionalnih kršćanskih crkava prije svega u tome da je vjera Bogumila bila unutarnja religija u kojoj čovjek bez posrednika svećenika i vanjskih sakramenata nađe put do Boga, nađe put životom po Božjim zakonima, dok u izvanjskoj religiji spasenje duše je moguće jedino pripadnošću crkvi i uz pomoć svećenstva, sakramenata i bogoslužja. Nisu gradili crkve jer su vjerovali da je svaki čovjek hram Božji u kojem može susresti svoga Boga onako kako je to učio Isus iz Nazareta. Zbog prakticiranja izvornog kršćanstva, svi Bogumili, Katari, Albingenzi i Božji prijatelji, jedni prije, drugi kasnije, završili su na marginama i stratištima katolicizma i pravoslavlja. U prilog ovoj tvrdnji govore mnogi povijesni dokumenti priznati i od današnjih znanstvenika, povjesničara, a jedan od tih je i dr. Franjo Šanjek, hrvatski katolički znanstvenik, historičar i teolog, koji je u Banja Luci na jednom svom predavanju o vjeri i uništenju kristijana i kristijanica Bosanske crkve rekao sljedeće. Zalagali su se za povratak izvornoj komunitarnosti pracrkve, idealu prvih kršćana, kako nam ih prikazuju dijela apostolska i drugi novozavjetni tekstovi, te će, zbog suprotstavljanja autoritetu crkve, završiti na marginama kršćanstva. Kako vidimo, za Šanjeka Bogumili su bili kršćani koji su završili na marginama i stratištima katolicizma i pravoslavlja zbog suprotstavljanja autoritetu institucionalnim crkvama. Katolička i pravoslavna crkva govore o uništenju heretika, Bogumila, Katara, Albingenza i Božjih prijatelja, kao i o svom herojskom dijelu u čast Krista i Boga. Govore o genocidu nad Bogumilima kao o aktu Božje volje u obrani katoličke ili pravoslavne crkve. Iako Bogumili istovremeno propovijedaju o Bogu kao apsolutnoj ljubavi koja isključuje svaki zločin i ubijanje. U srednjem vijeku katolička i pravoslavna crkva upletene su u bezbrojne ratove za prevlast i materijalna dobra, za kojim je potreban novac i puno vojnika. Budući da vjernici nisu bili u stanju davati toliko koliko je zahtijevao kler, oni su uzimali što im je bilo potrebno uz pomoć vojnika koji su se ponašali veoma grubo. Vjernici traže izlaz iz te teške situacije tako da prelaze na način miroljubivog i demokratskog kršćanskog života Bogumila, Katara i Albingenza. No visoki kler brzo uviđa da je time ugrožen status njegovih crkava i donosi odluku o njihovu uništenju. Da je katolička crkva za vrijeme pojave Bogumila bila daleko od kršćanstva, potvrđuju riječi tadašnjeg pape, koji oštrim i jasnim riječima okrivljuje svoj visoki kler za katastrofalno stanje katoličke crkve. I kaže: nemoral visokog klera, duhovni cinizam i ekstremno provokativni pohlepni feudalizam glavni su krivac za pokvarenost naroda i za pojavu zlobe u kršćanstvu. Ipak, za papu uzrok rasula njegove crkve nisu bile nevjera, nemoral klera, već pojava novog duhovnog pokreta i bijeg njegovih vjernika Bogumilima i Katarima. Papa kreće u obranu svoje crkve i saziva 1179. godine treći Lateranski crkveni sabor na kojem zahtjeva dozvolu za provedbu crkvenih reformi i dozvolu za fizičko uništenje Katara i Bogumila. Sabor je najviše tijelo katoličke crkve, kojeg po vjerovanju katolika nadahnjuje sam Duh Sveti. Izdaje papi obje dozvole i time čini nevjerojatan presedan u katoličkoj crkvi. Naime, on mijenja Božju zapovjed ne ubi u zapovjed ubi. Citat odluke sabora: za oproštenje svojih grijeha pozvani su svi vjernici da oružjem brane kršćanstvo.
Vlasteli se ostavljaju na volju hoće li heretike baciti u ropstvu, a njihovu imovinu konfiscirati. Sudjelovanjem u križarskim ratovima skraćuje se vrijeme pokore za grijehe te se jamči posebna papinska zaštita. Nakon sabora pod prijetnjom vječnog prokletstva, crkveni kler i njegove sluge moraju propovijedati svojim vjernicima da je uništenje heretika Božja volja i da Bog nagrađuje svakoga tko slijedi crkvu u uništavanju Božjih neprijatelja i to oproštenjem grijeha i odlaskom u raj, u slučaju pogibije u borbi za obranu vjere. Odaziv je bio velik i vjernici su odlazili u rat s blagoslovom crkve i s bojnom parolom na ustima: tako dakle, dragi moji, gonite ih, uhvatite ih i ne oklijevajte da ih sve dadete poubijati. Jedan od najutjecajnijih zagovaratelja uništenja Bogumila, Albingenza i Katara bio je već spomenuti svetac katoličke crkve Bernhard od Clairvaux. Isti onaj Bernhard koji je jednom Katare i Bogumile proglasio za nešto najkršćanskije što postoji. On mijenja svoje mišljenje o Katarima, i to na zahtjev pape, i počinje pozivati katolike u križarske ratove protiv njih. U jednom svom pismu iz 1145. godine piše katolicima u Toulouseu, koji je bio središte Katara, nakon svojih propovjedi sljedeće: prestrašeni su bili vuci koji su k nama došli u ovčjem krznu. Prestrašene su bile i lisice koje pustoše najdragocjeniji vinograd Gospodina, vaš grad. Prestrašene, ali ne i uhvaćene. Tako dakle, dragi moji, gonite ih, uhvatite ih i ne oklijevajte da ih dadete poubijati. Ovo je dokument koji mi imamo u originalu u Bošnjačkom institutu. To je papinska bula iz 1439. godine koju je izdao papa Eugen IV. I ovim dokumentom papa ovlašćuje biskupa u Mađarskoj, znači dajemo ovlaštenje da sve one koji ne prihvataju katoličanstvo kao vjeroispovijest u Bosni, odnosno u tom dijelu, može da ih protjera, pobije, uradi sa njima šta hoće i tako dalje. To je bila faktički smrtna osuda, jer je u provođenju toga bilo moguće prvo javno se odreći vjere, bez obzira što javno odricanje od hereze nije značilo i apsolvaciju, potpunu apsolviranje od svake krivice, jer gubili ste imanje. Bez obzira što ste se odrekli, na primjer Crkve Bosne, vi ste gubili imanje, jer to je bio glavni cilj. Imanja su onda pripadala samostanima ili biskupijama ili velmožama i tako dalje, pa je u velikoj broju slučajeva, kao što to biva u ljudskoj historiji, često puta su ljudi optuživani da su ovo ili ono da bi im se uzela imanja, znate. Jedan od prvih dokumenata koji govore o genocidu nad Bogumilima je zapis iz 969. godine, kada bizantski car Nikifor II, grofu Svjatoslavu iz Kijeva, nalaže da istrijebi Bogumile u Bugarskoj. Nakon tog progona, bizantski car Basil II započinje 991. godine makedonsko-bugarski rat s ciljem uništenja Bogumila i to po naredbi crkvenog klera u Carigradu. Basil II je 1014. godine porazio Samuilovu vojsku, a njega dao ubiti. Njegovim je zarobljenim vojnicima, oko 14.000 njih, dao iskopati oči s porugom: vi imate unutarnje bogumilsko svjetlo. Legenda kaže da je ipak svakom 100. ostavio po jedno oko kako bi slijepe mogli vratiti kući. Taj zločin caru Basilu II donosi nadimak koljač Bogumila. Nakon poraza makedonske vojske, Bogumili ostaju bez zaštite i mnogi od njih bježe u državu bosanskog bana Kulina, koji ih prima i zaštićuje kao kršćane, zbog čega mu papa Inocent III prijeti sankcijama. Ostali bježe u Srbiju, Albaniju, Bosnu i Hercegovinu i Dalmaciju, a neki opet preko Jadranskog mora u Italiju, gdje ih primaju istomišljenici u vjeri, Katari.
Jedan od najznačajnijih srpskih vladara koji je nakon sabora Katoličke crkve 1179. godine slijedio papin poziv na uništavanje Bogumila je Stefan Nemanja. On je sazvao Veliki srpski crkveno-državni sabor u Raši s ciljem organiziranja uništenja Bogumila. No na saboru se pokazalo da Bogumili imaju uporište i među samim srpskim plemićima koji su se usprotivili njegovim namjerama te su napustili sabor. Ali Stefan Nemanja ne odustaje od svoje namjere i započinje s brutalnim uništenjem Bogumila i onih koji su ih štitili. O Stefanu Nemanji zapisano je: izobliči krivovjere njihovo i posla na njih vojsku naoružanu. Vojska Stefana Nemanje proganjala je i mučila Bogumile najsurovijim kaznama, rezala im jezike, pojedine dijelove tijela, žigosala ih po licima te ubijala i spaljivala na lomačama, a njihova imanja pljačkala te knjige i druge dokumente spaljivala. Stefan Nemanja zarobio je i predstojnika, djeda Bogumila, te ga dao surovo mučiti i zapisano je sljedeće: učitelju i načelniku njihovu jezik ureza u grlu njegovu, što ne ispovjeda Krista, Sina Božjeg, izgna ga zaprijetivši da se nikako ne ispovjeda niti spominje trikleto ime. Iza njega s uništenjem Bogumila nastavlja njegov najmlađi sin Sava, koji postaje prvi srpski arhijepiskop nakon dobivanja autokefalnosti Srpske crkve 1221. godine. On iste godine saziva državno crkvenu sinodu u manastiru Žiči, na kojoj najprije svoga brata Stefana Nemanjića kruni za kralja krunom kojim je poslao papa, a onda održava vatreni govor kralju, vlasteli i novo izabranim episkopima o pravoj vjeri, te ih poučava o osnovnim dogmama pravoslavne vjere, koje pripada, kao i kod katolika, i o oružanoj obrani od krivovjerja. On od prisutnih na saboru zahtijeva prokletstvo i fizičko uništenje Bogumila. No to mu nije uspjelo od prve, kao ni njegovu ocu, jer ga mnoga vlastela nisu podržala poradi uvjerenja da su Bogumili pravi kristijani. No Sava ne odustaje i saziva novu sinodu na kojoj je iznudio prokletstvo i uništenje Bogumila i onih koji su ih štitili. Zaključak sinode glasi: zli jeretici, trikleti babuni koji se lažno nazivaju hrišćanima i koji se rugaju našoj pravoj veri, izostavljajući iz svetih knjiga reči i preokrećući na zloverje, i koji se otkidaju od svete i pravoslavne crkve, i koji se rugaju svetome i časnome krstu, i koji se rugaju svetim ikonama i ne klanjaju im se, da budu prokleti. U Srbiji je nakon sinode započeo brutalni genocid nad Bogumilima u kojem su tisuće Bogumila poubijane ili prognane. Mnogi preživjeli bježe u susjednu Bosnu, gdje ih Kulin ban prima kao dobre kršćane. Vukan, kralj susjedne Zete, šalje 1199. godine papi doušničko pismo sa sadržajem: u zemlji Bosni širi se hereza, i to ne malih razmjera, i to u tolikoj mjeri da je sam ban Kulin, pošto je sa svojom ženom i sa svojom sestrom i s više svojih srodnika bio zaveden, preveo u ovu jerezu više od 10.000 hrišćana. Kralj Tvrtko na pitanje pape da li je tačno da u njegovoj zemlji postoje i ortodoksi heretici, odgovara papi da u njegovoj zemlji u istočnim dijelovima postoje pripadnici ortodoksne crkve, kao i u zapadnim pristalice katoličke crkve. I u centralnim dijelovima njegove zemlje u njegovoj zemlji postoji i crkva bosanska. Ali da je on kralj svih Bosanaca i da je kao njihov kralj dužan da svojim podanicima osigura da mogu slobodno ispovijedati svoju vjeru. Vidite kako je daleko prodrlo u političku svijest bosanskih vladara i uopće bosanskog društva ta ideja tolerancije. Prvo su opasnost vidjeli okolni vladari koji su bili zainteresovani za Bosnu da je politički kontroliraju. I, na primjer, Nemanjin sin Vukan, kralj Duklje,
On prvi piše papi Inocenciju pismo u kojem optužuje bosanskog bana Kulina da trpi u svojoj zemlji jeretike. Vukan javlja papi da se učenje toliko raširilo u Bosni da predstavlja ozbiljnu opasnost za interese Rimske crkve i da ga moli, njega papu, da ugarskome kralju naredi da ih izbaci kao korov od žita iz svoga kraljevstva. Nakon toga papa Inocent III šalje ugarskom kralju Emeriku pismo sljedećeg sadržaja. Doznali smo da je nedavno časni naš brat, splitski nadbiskup, istjerao iz gradova Splita i Trogira dosta patarena. Plemeniti muž Kulin, ban bosanski, ne samo da je pružio sigurno sklonište njihovoj opačini, nego i očiglednu zaštitu, te ih je, izlažući njihovoj opačini svoju zemlju i sebe sama, častio kao katolike, dapače više od katolika, izričito ih nazivajući kršćanima. Molimo, opominjemo i potičemo kraljevsku visost da se pripraviš silom i kako dolikuje kraljevskoj moći, kako bi toliku nepravdu nanesenu Kristu i kršćanima osvetio. Prognaš tako njega, kako one krivovjerce, ne samo iz njegove zemlje, nego i iz cijele Ugarske kraljevine, i da njihova dobra, gdje god u tvojoj zemlji bila, zapljeniš. Štoviše, tvoj obzir neka ne oprosti spomenutom banu, već izvrši protiv njega sudbenost državne vlasti, ako se ne bi dao inače vratiti na pravi put. Naređujemo da se u područjima pod našom svjetovnom vlašću njihova dobra prodaju na dražbi, a u drugima određujemo da to isto učine svjetovni načelnici i vladari koji to trebaju provesti. A ako bi bili nemarni, naređujemo da ih se na to prisili crkvenom strogošću. One koje duhovna kazna ne popravi, neka popravi bar svjetovno. No, ugarski kralj Emerik ne slijedi papu Inocenta III i ne počini genocid nad bogumilima, što je papu veoma razljutilo, pa stoga piše 21. studenog 2001. godine splitskom nadbiskupu Bernardu i svojim kapelanu Ivanu dekret sa sljedećim sadržajem. U zemlji plemenitoga muža, Kulina bana, živi mnogo ljudi koji su za prokleto katarsko krivovjerje jako osumnjičeni i o njima se pronosi takva teška glasina. Uputili smo protiv njih apostolsko pismo najdražem u Kristu našem sinu, presjajnom Emeriku, kralju Ugra, kojemu je bilo zapovjeđeno da te ljude s cjelokupnog područja pod svojom vlašću protjera, a svu njihovu imovinu zapljeni. No, on nije izvršio naše naređenja, ispričavajući se da ih je držao pravovjernima, a ne krivovjercima, i da je spreman bezrezervno poštivati naučavanje apostolske stolice. Stoga vas molimo, krenite u zemlju Kulina bana i ispitajte pravovjernost bosanskog stanovništva, Kulina bana i njegove žene, pa ako tamo pronađete krivovjersku pokvarenost i bilo što protiv pravovjerja, neka se postupi protiv njih po zakonima protiv krivovjeraca. Povijest nam govori kako su vitezovi iz zapadne Europe 1202. godine krenuli u Četvrti križarski rat na poziv papa Inocenta III s mletačkom mornaricom koju mu nije moglo platiti. No da bi ipak naplatila usluge, Mletačka republika predlaže papi i križarima da to u njezinu korist naplate osvajanjem Zadra, koji se odmetnuo od Rima. U prilog te povijesne činjenice čitamo u salonitanskoj povijesti pod naslovom o prvom zauzeću Zadra u 24. poglavlju splitskog povjesničara Tome Arhiđakona sljedeće. Uz dakako težnju Mlečana da skrše gospodarsku i vojnu moć Zadrana, jedan od uzroka mletačkog i križarskog osvajanja Zadra bilo je i krivovjerje gradskog vodstva koje se odmetnulo od katoličke crkve. A što je najgore, prezreli su Zadrani kršćanstvo i zarazili se herezom. Svi otmjeni i bolji građani primali su i zaštićivali heretike. Činjenica da je kralj Emerik nakon izuzeća Zadra iz njegova kraljevstva 1202. godine molio papu da mu pomogne vratiti Zadar u Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo i to što se papa Inocent III oglušio na njegovu molbu ukazuje na papinu neograničenu vlast nad kraljevima i državama te o njegovoj aktivnoj ulozi nalogodavca za razaranje, masakre i progone pučanstva Zadra i bogumila u Zadru i njegovoj okolici.
Iz zapisa hrvatskog povjesničara Tome Arhidžakona može se također iščitati da je kler katoličke crkve u Dalmaciji kao i papu Inocenta III. Ponajviše smetalo to što su se bogomili nazivali kristijanima i da su bogomilske starješine živjele čudorednije od mnogih kršćanskih redovnika i svećenstva i time bili uzrok prelaska vjernika iz katoličke crkve bogomilima. Toma piše o tome doslovce. Da su pateranske starješine vlastitim primjerom svjedočili prvobitni kršćanski nauk milosrđa i nenasilja, koji se ogledao i u nejedenju mesa, ribe, jaja i mliječnih proizvoda. A o njihovoj kršćanskoj miroljubivosti kaže: do otvorenog vjerskog rata među samim građanima nije nikada i nigdje došlo, niti u gradovima na Jadranu, niti kasnije u Bosni, i to zahvaljujući miroljubivosti i dosljednosti življenja po evanđelju Bogumila Paterana. Dakle, nije hereza Bogumila i Katara, nego su zavist i crkveno svećenstvo bili uzrok križarskih ratova protiv heretika, u kojima je bilo poubijano na 100.000 Bogumila, Katara i Albingenza. Čitavi predjeli su bili opustošeni, a prema zarobljenima nije se imalo ni najmanjeg obzira. Počinjeni su bezbrojni krvavi pokolji u kojima nitko nije bio pošteđen. Walter Nigg piše o toj tragediji da od nedužnog djetešca u koljevci do slabog starca nisu nikoga poštedjeli. I to s povicima na usnama vojnika križara: ubijte ih, Bog će svoje već pronaći. A papinski je legat nakon jednog masakra oduševljeno javio u Rim: Božja je srdžba na čudesan način bjesnila protiv grada. Najpoznatije pape koji su vodile križarske ratove protiv Bogumila i Katara bili su Inocent III, Honorije III, Grgor IX, Inocent IV i Benedikt XII. Cilj svih papa bilo je fizičko uništenje Bogumila, Katara i Albingenza. Jedan od najgnusnijih zločina za vrijeme papa Inocenta III, koji je počinila njegova križarska vojska, je masakar od 15. kolovoza 1209. godine na 10.000 miroljubivih i nenaoružanih Katara u gradu Béziers. Za papu uništenje Bogumila u Bosni nije bilo dovoljno brzo, pa je stoga pokušao novim obećanjima i darivanjem pokrajinama motivirati kraljeve na njihovo brže uništenje. Papa stoga potpisuje 1235. godine darovnicu ugorskom kralju hercegu Kolomanu, kojom mu daruje Bosnu ako u njoj uništi Bogumile. Kralj prihvaća darovnicu, te se 1235. godine uključuje u križarski rat u kojem zauzima područje Huma. Rat je trajao gotovo 5 godina, a u njemu su križari preplavili Bosnu i terorizirali njezino stanovništvo, tako da su ubijali i porobljivali Bogumile koji su prodavali kao roblje po čitavoj Europi i Bliskom istoku. Stefan Dragutin 1284. godine dobiva od ugarskog kralja Ladislava IV. Na upravu dijelove bosanske zemlje uz uvjet da istrebi Bogumile. Papa bosanskom knezu kaže: dragi naš sine, bosanski kneže vrijedni Stevane, znamo da si vjeran sin crkve. Stoga očekujemo tvoje posredovanje u uništenju heretika u tvojoj zemlji. Očekujemo da ćeš biti na pomoći našem inkvizitoru Fabiusu, jer otpadnici heretici smatraju Bosnu zdravim mjestom. Dominikanci su u Bosni djelovali vrlo surovo. I nisu, na koncu je kurija vidjela da oni ne mogu uspjeti, jer Bosanci su, Bože moj, uvijek isti, znate, a to znači ne trpe teror, znate. I naravno da je reakcija običnih Bosanaca bila negativna. Ako ti mene siliš da ja budem nešto drugo nego što ja mislim da treba da budem, ja onda uzinat tebi neću. I onda je kurija povukla Dominikance, a poslali su u 1290. godine Franjevce, pa je prva franjevačka misija te godine došla, a 1340. uspostavljena vikarija. Bosanski biskup Johan, očito zbog grižnje vlastite savjesti, zbog mučenja i ubijanja Bogumila, traži papu za razrješenje dužnosti, a papa mu odgovara:
Ako te teškoće ratne pritišću, ljubav prema Bogu, prema tvojoj duši i povjerenoj ti crkvi traže od tebe da do smrti ne bježiš od tvoje teške službe. Stoga te savjetujemo da odustaneš od molbe za ostavku i ne ostaviš upravu svoje crkve, nego da na heretike i ostale protivnike katoličke vjere muški i jakom rukom udariš. Bosanski ban Stjepan II, optužen za simpatije prema bogumilima, predlaže papi da mu pošalje svojeg legata kako bi on istražio valjanost optužbe prema njemu. Papa mu šalje Franjevca Gerarda 1339. godine. Ban Stjepan ljubazno dočekuje istog i uvjerava ga da nema potrebe za novim križarskim ratom. Franjevac Gerard mu vjeruje i piše papi da je sve u redu, a papa mu odgovara u veljači 1340. godine sljedeće. Dragom sinu, plemenitom Stjepanu, banu bosanskom, pozdrav i apostolski blagoslov. Iz izvještaja fra Gerarda doznali smo da je na nagovor kralja Karla došao k tebi i našao te spremna da se u Bosanskoj Banovini obnovi služba Božja, koja je zbog mnogih tamošnjih heretika odatle sasvim nestala. Zato svoju odluku hrabro provedi i ako nam budeš slao poslanike da nas o svemu obavijestiš, a mi ćemo ugarskog kralja i ostale vjernike i vladare okolnih mjesta pozvati da ti pomognu. Ovo pismo ukazuje na činjenicu da u to vrijeme u Bosni nije bilo katoličkog bogoslužja. Trgovina robljem u Bosni prvi put se spominje u 11. stoljeću. Godine 1080. na trgu Drijeva na Neretvi prodan je kao rob neki Marko, sin Radoslava od Neretve. Daljnji dokument u kojem se spominju i pape u vezi s trgovanjem s heretičkim robljem je pismo papina legata Teobalda iz godine 1180. u kojem on moli Kulina bana da pošalje papi 2 roba na poklon kao znak vjernosti. Godine 1248. prema nekim dokumentima iz Bosne je odvedeno nekoliko tisuća heretika i rasprodano na europskim trgovima uz pomoć i privolu katoličke crkve, koja je nasuprot svojem učenju dozvoljavala i prakticirala kućno ropstvo koje je bilo rašireno kroz cijelo razdoblje srednjeg vijeka. U Veneciji, Genovi i drugim talijanskim gradovima najviše se prodavalo roblje iz Bosne. To su najčešće bile djevojke starosti od 15 do 17 godina, a bilo je i djece. Kupci su bili pripadnici visokog klera i pripadnici bogatih katoličkih, mletačkih, patricijskih i građanskih obitelji. Tako je primjerice izvjesna Gojna iz Usore 1316. godine bila prodana za 20 perpera. Neki je Firentinac, trgovac robljem, 1377. godine odredio starosnu dob robova između 10 i 30 godina, iz čega se može zaključiti da je bilo mnogo djece. Za izvjesnu Katarinu navodi se da je imala tek 8 godina. Ivica je imao 11, a Gojna je imala 12. Draginja 13, Zoja 10, Janja 14, Radoslava 15 godina i tako dalje. Žene su bile brojnije od muškaraca. U kupoprodajnim ugovorima uz ime robinje obično stoji očevo ime, rijeđe majčino. Bogumili robovi iz područja Bosne prodavali su se po čitavoj Europi i Bliskom istoku, kako je to razvidno iz dubrovačkih arhiva. Prije svega preko Dubrovnika i to uz znanje, privolu i posredništvom dubrovačkih biskupa. U to je vrijeme prodaja robova za crkvu bila jedan od velikih financijskih izvora. Da bi opstao grad, on mora imati roblje. Iako je u strukturi kršćansko, možemo reći katoličko, ali oni su da bi nabavili to roblje, samo ga proglasi. Bilo je puno slučajeva da su pod navodnim znacima pravovjerne Bosanke proglašane patarenima i prodavane kao roblje na Dubrovačkom trgu. Zadnja 2 kralja bosanska, Stjepan Tomaš i njegov sin Stjepan Tomašević, koji su ukupno vladali 10 godina, oni su proveli eradikaciju, odnosno protjerali i pobili bogumile. Pokrstili nasilno pripadnike crkve bosanske i naravno nakon toga je došla
da tako, kao što znate, došlo je do intervencije sultana Mehmeda. Turske su vlasti od druge polovine 15. do kraja 16. stoljeća u svojim katastarskim knjigama u Bosni razvrstale pučanstvo po vjerskoj pripadnosti. Za pravoslavce i katolike upotrebljavaju nazive Gebr ili Kafir, što znači nevjernik, dok za bogumile upotrebljavaju naziv Kristijan. U prvim takvim knjigama navedena su 2-3 čitava sela kao kristijani, čiji je ukupan broj tada iznosio oko 700 ljudi. Godine 1466. jedan od starješina i poglavara crkve bosanske, Gost Radin, traži od Mlečana pisano odobrenje da se pred Turcima skloni u Mletke, te pita može li povesti 50-60 članova svoje crkve, što neki smatraju glavninom preostalih starješina bogumila iz Bosne. Nakon propasti bosanske države, bogumilima se počinje gubiti svaki trag. Jedni bježe, dok se drugi vremenom stapaju s postojećim religijama u Bosni ili žive neprimjetno mirnim životom.